Dobar večer, poštovani gledatelji. Evo nas u još jednoj emisiji u Prvom planu televizije Dijadora, a naš večerašnji gost je jedan otočki načelnik općine, odnosno općine Preko, Jure Brižić, kojega pozdravljam u našem studiju. Želim mu dobrodošlicu i narednih oko sat vremena razgovarat ćemo o mnogim temama, nadam se da će biti zanimljivo, mnogima i poučno, a neposredni motiv za razgovor s njim je i činjenica da evo ide i po drugi mandat načelnika općine, što je, to je manje važno doduše u ovoj emisiji što se tiče naših tema, ali je to i neposredni nekakav ipak povod koji ne možemo izbjeći, pa ću ja odmah početi s tim pitanjem. Najprije vas pozdravljam, dobrodošli gospodine Brižiću. Pitala me danas žena ko će mi biti gost. Kažem ja, bit će ovaj načelnik općine Preko, Jure Brižić. Aha, dobro, kaže, što ćeš ga pitati? Ja govorim, a ja onako bez veze kažem, pa pitaš ga najprije zašto se kandidira opet za drugi mandat. Kaže ona, a glupo pitanje, ali nema veze. Evo, ipak je to bitno pitanje. Niste se umorili, imate force, želje. Zašto novi mandat? Da, evo, učili su nas u fakultetu da nema glupih pitanja, nego samo glupih odgovora. Tako je. Tako, evo, ja se držim toga. Tako da ćemo izbjegnuti glupi. I nikad se ne zna kad će neki zanimljiv odgovor doći i na glupo pitanje. Pa evo, nisam se umorio, premlad sam možda da bi se umorio tako lako. Ovaj mandat je za mene stvarno bio dinamičan, dosta smo toga napravili, dosta programa obećanoga realizirali, nekih čak 90% programa koji smo obećali prije 4 godine smo i realizirali, to se evo, pokazat ćemo to kad počne kampanja, što smo sve napravili. Sve što smo napravili, evo, bilo je bazirano za naše ljude, za otočane, da bi omogućili bolji život na otoku, i mislim da smo definitivno u tome uspjeli. Da bi bilo još bolje, bilo bi vjerojatno da nije, evo, COVID pobrko malo stvari, zaustavio onom prvom mahu i neke projekte, malo su svi bili tako nespremni, nismo znali što nas čeka. Tako da, evo, sve to je jedna motivacija, započeti projekti, neki koji treba završiti, neki novi projekti koje ćemo obećati, evo, sve to motivacija za novi mandat. Kako biste vi sebe ocijenili u ovom mandatu, ako otklonimo ove COVID situacije, njih nećemo uzeti u razmatranje jer su objektivne okolnosti, teškoće bile, tako da ne mogu ući u ocjenjivanje, ali recimo mimo toga od 1 do 5, što biste sebi dali? Od 1 do 5 vrlo jednostavno. U osnovnoj školi sam bio vrlo dobar, ona čvrsta četvorka, u srednjoj školi u prvi razred vrlo dobar, a onda odličan, ali ja bih to, evo, ipak ovaj mandat ocijenio sa jednom dobrom četvorkom, jer uvijek može bolje, i ja se nadam, evo, da ćemo još bolje raditi u novom mandatu. Dobro, ovaj novi mandat bi mogao biti za 5. Dakle, polažemo za 5. Kako su vam očekivanja? Evo, htio bih naglasiti da, recimo, mi koji živimo na ovom području manje više znamo ko je gdje na vlasti, kakve su strukture općinskih vijeća i tako dalje, a recimo općinsko vijeće Preko je zapravo zanimljivo. Vi ste tu u nekoj vrsti kohabitacije 4 godine jako dobro odradili svoj mandat, iako zapravo većinu, kad se sve skupa zbroji, imaju nezavisni, jel tako? Ako sam dobro to pročitao, 13 vijećnika, 6 je HDZ, a 7 su ove 3 nezavisne liste. Jeste imali problema, je li ta kohabitacija bila meka, da tako kažem? Pa nije bilo nekih problema, bilo je stvarno dobro. Mi smo imali sporazum sa nezavisnom listom Karlo Novoselić, koja je uglavnom bazirana na mjesto Ugljan. On je bio moj zamjenik ove 4 godine. Sad, evo, nažalost, zamjenika više nema, ukinuto je to mjesto. Ali evo, imali smo dobru suradnju, ne samo ove 4 godine, nego i 4 godine prije toga. To je sve, to funkcionira, čini mi se, nekih 10 godina i više. Tako da ta suradnja je dobra i ja se nadam da će to tako ostati nakon ovih izbora. Ono što je, evo, zanimljivo, i ja se nadam, evo, da će izbori dobro proći, je to da se uglavnom sjete nezavisne liste, to jest možda i neke političke stranke, da postoju izbori 15 dana prije izbora, onda se oni sakupe, skupe tako ljude, potpise negdje na ulici, na brzinu, i onda se jave, kandidiraju, obično sa kandidatima koji su dosta nepoznati, jer ih nisu uopće bili vidljivi 4 godine prije. Pa evo, neki preko Facebooka traže kandidate za liste. Kandidate, da, za liste, da. Nisu bili vidljivi ove 4 godine, nisu uopće živjeli probleme s ljudima. Ipak, kad si tako u jednom malom mjestu, otoku, ipak se trebaš poistovjetiti s ljudima. Ono što je najbitnije, moraš živjeti s njima. Nema onoga, ja sam sad 8 sati odradio na poslu, pa idem živjeti u Zadar ili negdje drugdje. Ne, ti moraš biti 24 sata, 365 dana tu, moraš biti
biti dostupan ti ljudima, ti moraš se javljati na telefon bez obzira bila nedjelja, blagdan ili neki radni dan. Evo, u nedjelju me zvao novinar jednog lista, u nedjelju popodne u 4 sata. Da. Ja sam se javio, dao sam izjavu, bez obzira da. Što je bila nedjelja. Mogu sam reći, ne, nedjelja je, čujemo se sutra kad bude radni dan. Da. Ali to je tako i s ljudima. Ljudi, naravno, imaju potrebu te nazvati. Nekad ne možeš riješiti problem, nekad ne možeš. Vi ste inače kao načelnik primali stranke, vidim 4 dana u tjednu na web stranici stoji da se od prilika do četvrtka, uz naravno prethodnu najavu, da ste primali, jeste li imali te neposredne ljudi, kontakte? Ma da, ali vjerojatno i na ulici, svakodnevno da. I na ulici, i nedjeljom na misiji, i svaki dan ljudi dolaze sa svojim problemima. Ta najava, 80% ljudi se ne najavi. Možda se najavi neki investitor, neki vikendaš koji ipak dolazi pa hoće točno vrijeme da zna kad je načelnik tu. Uglavnom, ljudi dođu na ured i onda pita je li načelnik tu, trebam ga minutu. I onda primite svakoga, pokušate riješiti problem, uglavnom uspijete riješiti problem. Dođu ljudi se i potužiti za neke probleme koje vi ne možete riješiti, ali evo osjećaju potrebu da imaju nekome kome se mogu obratiti. I mislim da sam evo tu pokazao jednu ljudskost, jednu toplinu, saslušao svakoga, svakoga primio, pokušao riješiti problem. Ako nisam, pokušat ću ovo riješiti u novom mandatu, ali kažem, neki problemi se ne tiču na općine ni mene, nego su na nekoj većoj razini. Tako da mislim da je bitno za sve kandidate da žive sve te 4 godine, bez obzira ako si u oporbi. Ti u oporbi moraš živjeti, a ne da nemaš niti jedan nekakav suvisli prijedlog za ljude. Eli? I da si a priori protiv svega. Mislim, ja razumijem da ima netko druge ideje, da netko ima neki bolju zamisao za nešto riješiti, ali onda to trebaš i prezentirati, trebaš reći, a ne biti samo protiv, samo zato da si protiv, da nisi za. Uglavnom je to tako, nažalost, funkcioniralo ove 4 godine, ali ljudi to vide. Znači, da ljudi to ne vide, ja ne bi bio uvjeren da ćemo mi osvojiti još jedan mandat. Mislim da ljudi pozitivno, evo, da su reagirali. 3-4 godine ste u prvom krugu već postali načelnik, mislim da ste negdje oko 56% osvojili već u prvom krugu. Očekujete li sad prvi krug ili sad postoji mogućnost, jer ipak je nekakav, ajmo reći, mandat odrađen, možda pa niste više novo lice, nova osoba? Da, sigurno je prošlu godinu, prije 4 godine bilo teže. Dolaziš kao, ajmo tako, relativno nepoznata osoba, bez obzira što sam ja bio vijećnik 4 godine, tako da je bilo puno teže taj sami start. Danas u ovom trenutku imaš bolji start. Imam bolji start, a to je mandat 4 godine iza mene. Puno realiziranih projekata. Naravno, ako je netko glasao za tebe prije 4 godine, ne znači da će i sada, ali ajmo pretpostaviti da su uglavnom da će biti manja ta populacija koja neće glasati, da će više biti oni koji će glasati. Ja vjerujem da smo nekoga i uvjerili da smo dobro radili i da smo sve što smo radili, radili u interesu ljudi i njih svih, da nije bilo nekih pojedinačnih interesa, i zato vjerujem da ćemo u prvom krugu pobijediti i da bi mogao biti postotak bar malo bolji. Jesu li vam u ovom trenutku poznati svi protukandidati ili još uvijek postoji mogućnost da se netko ukaže, kao što ste rekli, u zadnji čas? Pa... Nisu mi trenutno poznati, nekakve najave znam, ali službeno što se tiče predaje kandidatura, ja sam jutros predao svoju kandidaturu i za listu, tako još uvijek nitko nije predao, tako da evo, očekujemo još do sutra se još se predaju liste, pa evo, vidjet ćemo tko će. Vjerojatno će biti naravno još kandidata. Kako vi, gospodine Brižić, evo tumačite taj jedan mali mikropolitički fenomen da evo u Preku, u jednoj relevantnoj općini, razvijenoj, ne maloj, i otočnoj, dakle prestižnoj, rekao bi po mnogo čemu, imamo HDZ koji je, evo, ima većinsku vlast, ima svoga načelnika, a zapravo sve druge stranke, a ima puno stranaka, nemaju svojih lista niti u općinskom vijeću, nego samo nezavisne liste. Kako to da političke stranke u Preku nisu se do sada uspjelo ovih 30 godina afirmirati i stvoriti neke svoje jezgre lokalne na teritoriju? Pa zato jer druge stranke, ja bih rekao, ne radu s ljudima i nemaju taj doticaj s ljudima. HDZ je od samih početaka, od stvaranja države od 90. godina krenuo raditi s ljudima i ljudi su se, većina njih, poistovjetili sa tom strankom, sa pokojnim Franjom Tuđmanom i kasnije sa svim prijesednicima stranke koji su bili u Preku. Jedan dio koji je sada nezavisni je upravo proizašao iz HDZ-a, tako da nisu to
neki drugi, kad bi to gledali tako, nepoznati ljudi, da nisu pripadali nekoj stranci, uglavnom su pripadali nekoj stranci. A ovi ostali, evo, SDP imao prije nekad svojih predstavnika u vlasti, ali jednostavno su zanemarili svoje članstvo, nemaju ljude, nove ljude koji su učlanuju, ne rade s mladim ljudima i onda je HDZ ostao tu kao glavna stranka koja je okupila mlade, ima mladež, radila je s ljudima, nekako smo taj generacijski, ajmo reći, jaz brže prebrodili, imali smo mlađeg načelnika prije mene, gospodina Jerolimova, pa onda smo imali Karla Novoselića koji je bio zamjenik je dvije godine, opet dolazi sad netko mlađi, nije ono bio načelnik sada do 60-70 godina, pa onda se nije znalo 20 godina ko će da će doći netko mlađi. Uglavnom smo to puno brže prebrodili i ajmo reći da smo se brže prilagodili novom vremenu i novim zahtjevima politike. Gospodine Brižiću, evo ovih dana je u medijima objavljena vijest, neki su mediji čak to nazvali skandaloznim, tako su to ocijenili, jer ste vi na kraju svoga mandata kao načelnik uz one račune za vodu koji poštom dolaze svim ljudima koji trebaju tu platiti te račune, poslali zapravo jedno pismo zahvale za suradnju i kako bi rekao, i za sve ono što su eto i oni kao građani doprinijeli razvitku i oživotvorenju općinskog programa u ove protekle 4 godine. Ljudi su to, neki mediji su to ocijenili da je to predizborna kampanja, pa čak i neka vrsta zlouporabe trenutne funkcije da biste evo dobili koji poen u ovom predizbornom vremenu. Evo, zašto ste to napravili? Jeste bili svjesni možda ovakvih reakcija i jesu li ljudi negativno na to reagirali? Prvo, moramo znati da sam ja ovdje i trenutno sam načelnik zbog ljudi i da su to ljudi tako odlučili. Znači, ja nisam načelnik zato jer sam htio biti načelnik, nego su tako odlučili ljudi. Ljudi su cijeli ovaj moj mandat mene pratili i stvarno nismo, evo kad pogledate malo po medijima, nismo imali nekakvih sukoba s ljudima, nije dolazilo do nekakvih, ne znam, imali smo nekih pojedinačnih stvari gdje neki pojedinci nisu bili zadovoljni nekakvim mojim potezom, ali da je bilo neka skupina ljudi da se našla da su bili nezadovoljni, to nismo imali ovaj mandat. I ja sam osjetio potrebu na kraju svog mandata, jer ja ne znam da li ću ja biti izabran 16.5. Očito ova suprotna strana to zna, pa oni pretpostavljaju da sam ja poslao pismo, da ću, a bit ću načelnik, pa kao možda nisam trebao slati to pismo, ali tako sam ja to shvatio da oni shvaćaju. Uglavnom, ja sam osjetio potrebu da pošaljem jedno pismo zahvale svim svojim mještanima, bez obzira da li me podržavaju ili ne. Znači, bez obzira da li su glasali za mene ili da li će glasati, uopće nije bilo bitno. Ja sam poslao svima pismo da se zahvaljujem na dosadašnjoj potpori za sve realizirane projekte. Nisam nabrojao niti jedan projekt, jer sam bio svjestan da onda je to kampanja, nego je namjerno bilo napisano da nema tih projekata, jer onda već kad nas spominješ projekte, onda posjećaš na to, nego općenito, jel? Da smo svi projekti koje smo napravili, da smo napravili zbog ljudi. I to je istina, jer nema druge svrhe politike nego da radiš zbog ljude, za javno dobro, za bolji život, jel, u konačnicu tih ljudi. I to smo slali početkom 4. mjeseca, niti je bila još politička kampanja, niti sam ja znao da ću biti kandidat, nisam predao još kandidaturu, niti su bili raspisani lokalni izbori. Znači, to je još uvijek bilo sve prije i nisam smatrao uopće da će biti nekakvih problema, to jest nakon što su ljudi to zaprimili, a to su na računi za vodu koje mi 70% fizički dostavljamo, znači ovaj ostatak je, se šalje poštom ljudima koji ne žive na otoku, koji su uglavnom vikendaši, uglavnom su to ljudi koji žive na otoku, se dostavlja fizički, bila 90% pozitivna reakcija. Ja imam, ljudi su me zvali da kažu kako ih je dirnulo pismo, kako sam to napisao, dobre, zahvalio sam. Ja ću se malo našaliti pa ću reći da ti računi za vodu nisu baš bili previsoki. Da, evo, što bi bilo, evo, mogli smo... Evo, recimo da, jer obično se ljudi žale da su nekad računi pre... Da, mogli smo, uljepšali smo jednu stvari taj trenutak kad su to pročitali, ali evo, mogli smo donijeti odluku da 2 mjeseca se neće plaćati voda. Mislim, sad tu možemo ići u nedogled, ali uglavnom, evo, bile su pozitivni komentari i nisam
nisam naišao na nikakav negativan komentar i mislim dobro, da je bilo... Nije vam sad žao, ne smatrate da ste pogrešili nakon ovih medijskih nekih... Pa će, pa gledajte, da. Mislim da je toliko pozitivno, toliko je to promocija mene kao načelnika, jer sad ispada da jedini načelnik u Hrvatskoj koji se zahvaljuje svojim stanovnicima sam ja. To sam vas baš htio pitati, jeste li vi sami došli na tu ideju? Znate zašto vas to pitam? Ja sam imao nonu koja je živjela u Milanu i često sam je posjećivao i tu praksu sam tamo vidio jedini put u životu. Gradonačelnik Milana je na kraju mandata baš slao slična pisma, pa skoro rekao bih da su i po sadržaju intonirana tako toplo u smislu zahvalnosti. Pa je li vam to neka agencija radila ili ste vi ovako osobno rekli imam potrebu se ljudima zahvaliti? Osobno nikakva agencija, sami smo napisali pismo u općini. Otkud ideja, vrlo jednostavno. Ja sam često puta kroz mandat komunicirao na taj način s ljudima. Uglavnom bi mi to objavili na našem portalu, naši školji, pogotovo kad je bilo vezano za COVID, kad smo davali ljudima podršku i sve to skupa, ali ovaj puta sam osjetio da to nije da ide medijski na to, jer sam smatrao da je to osobno pismo za svakog stanovnika i onda smo to poslali na taj način. Da li je to, sam vidio negdje praksu, nisam, ali evo ipak sam u ovom 4 mandata vidio nešto u Europe zahvaljujući nekim našim europskim projektima, pa sam možda nešto dočuo od nekih ljudi na koji način se brine o svojim građanima, ali ovo je samo htio sam dati ljudima poruku da mogu računati da imaju nekoga tko stvarno brine za njih, ali iskreno, da brine za njih i da mogu stvarno 24 sata, 365 dana računati na mene, da mogu slobodno me nazvati kad god, jer to rade. Moj broj je javan, nisam ga mijenjao već više od 15 godina, prema tome, evo, ja sam, kažem, sa svojim imenom i prezimenom stao iza tog pisma, ali mi je žao da oni koji su to poslali u medije, koji su nezadovoljni, jer nisu oni nezadovoljni sadržajem pisma. To me najveći problem. Nego samo zato jer je pismo poslano. Što znači da se slažu sa sve što je u sadržaju. Znači da je dobro bilo. Nismo mi ništa tu loše napravili, eto njima je možda krivo da sam ja imao priliku poslati to pismo. Naravno, kao načelnik još uvijek. Ja sam načelnik do 16.5. I do tad sam načelnika. Kasnije će biti onako kako... Evo, postali ste načelnik, kao što smo rekli, prije 4 godine sa 56% u prvom krugu ste već dobili izbore. Međutim, stranka u kojoj pripadate je na tim istim izborima dobila oko 40 i nešto posto. Dakle, vi ste od one serije, ajmo tako reći, kandidata, članova HDZ-a koji svojom individualnom političkom fizionomijom, svojim značenjem, svojom, ajmo tako reći, znakom kojeg imate kao osoba, nadilazite, recimo, uspjeh i same stranke. Evo, je li vam to imponira, je li vam to drago i hoće li to biti opet tako da ćete vi dobiti puno više od vaše stranke koja će također izaći? Pa ja bih volio da dobijemo isto. Onda smo 100% sigurni i za vijeće i za načelnika. Pa gledajte, da nije stranke ne bi bilo ni mene. Tako da ja sumnjam da sam išao kao nezavisni kandidat da bi ostvario takav uspjeh. I to mora biti jasno. Stranka je stajala iza mene prije 4 godine, stala i danas i staće u budućem razdoblju. Ja branim boje stranke i evo pokušavam na svim razinama i u svim javnim nastupima tu stranku braniti da stvarno evo dokažemo da ta jedna mladost, naš mlađi kolega, mlađih načelnika, evo i sad će novim izborima biti dosta novih kandidata, novih lica, mlađih lica, u stvari ćemo tu stranku budućnosti nositi i da ćemo ostvarivati nove pobjede koje su, evo, samo da okrunimo ono što je do sada bio rad. Tako da ne bi baš rekao da mi imponira da sam imao bolji rezultat, to jest mi je samo pokazatelj da dosta ljudi koji su glasali za nezavisnu listu nisu glasali za njihovog kandidata za načelnika, nego su dali povjerenje meni, jer su meni osjetili da ću moći riješiti, ali ljudi moraju znati da je jako bitno da se glase za kandidate za listu, jer bez većine u vijeću je jako teško funkcionirati. Živite na otoku, načelnik ste otočke općine, znate jako dobro kako je živjeti na otoku i što to znači biti otočanin danas u ovim uvjetima kakvi jesu. I jednom ste rekli da za interese otoka treba svakodnevno lobirati ne samo na državnoj razini, nego čak i na svojoj županijskoj razini. Ponekad treba se boriti da otoci dobiju ono što im pripada, odnosno ono što ti ljudi koji tamo žive zaslužuju. Jeste li zadovoljni? Evo, možda je rezultat toga i činjenica da se pojavila ova nezavisna otočka lista koja ide za gradsko vijeće. To se misli na ove otoke koji su administrativno na području grada Zadra. Ali što vi iz svog iskustva možete reći? Treba li otočani i predstavnici otoka možda u županijskoj strukturi biti malo jače, više i zastupljeni? Da li bi možda trebalo napraviti nekakav upravni odjel za otoke?
Evo, neki su se ljudi čak žalili da i među županijskim vijećnicima bi trebalo biti više Otočana. Ja znam, evo, da je jedan, možda ima još koji, sad ne mogu se ovako sjetiti. Kako vi ocjenjujete, dakle, tu vrstu komentara i pritužbi da su otoci politički nedovoljno zastupljeni na županijska razine? Evo, mislim da će ovaj puta biti nepravda bar djelomično ispravljena. Ja sam na listi i bit ću na listi Hrvatske demokratske zajednice za županijsku skupštinu i bit ću predstavnik otočana ako evo uđem u konačnici u županijsku skupštinu i otoci će imati jednog glasnika, ajmo tako reći, u meni svi otoci cijelog zadarskog arhipelaga, jer sam sada dosta u svome mandatu borio za cijeli moj, za otok, ne samo otok Ugljan, nego i otok Pašman i često puta sam u medijskim nastupima nastupao za oba dva otoka, pa su me čak jednom novinari pitali, mislim, šta drugi načelnici, da li se slažu s tim načinom, kažem, nitko se ne buni, znači da im odgovara, uspijevamo dobiti ono što hoćemo. Definitivno je bitno biti u županiji, u županijskoj skupštini, ne samo da ti se glas čuje i da si ti tu, da se promoviraš i da si praktički na skupštini, nego upravo zbog svih projekata. I mislim da je dobro imati predstavnika da ljudi koji imaju svoje probleme, koji su vezani za županiju, kažem, ljudi puno puta brkaju pa misle da se sve može riješiti ili preko županije, preko općine, ipak je nekad problem puno, puno veći, ali da imaju jedan kontakt, jednu poveznicu kome se mogu obratiti, koji ih bar može uputiti gdje se točno obratiti, na koju adresu, ko će im pokušati riješiti problem, mislim da je to jako bitno. A ovo što se tiče lobiranja i ove 4 godine, pa naravno, ne možete realizirati niti jedan projekt, to se varaju svi ovi protukandidati u ovoj kampanji koji priča o nekakvim projektima. Nema realizacije niti jednog projekta. Može on biti dobro napisan, kvalitan, sve bez lobiranja. Sve vam je lobiranje, sve su vam kontakti. Kad idete u Zagreb, kad posjetite državnog tajnika, zašto je bitno da imamo 5 državnih? Još da imamo 5, bilo bi još bolje. Pa upravo zbog toga. Ne mogu oni nama osigurati novce direktno. I nije to ni njihov posao, ali te može uputiti na koji način, kako se pripremiti, kako pripremiti projekt da bi ti mogao što lakše doći do novaca. Pa već u startu imate prednost u komunikaciji. Tako, imaš, lakše možeš doći do informacije, možeš nazvati. Mi sada, evo, pogotovo zato što su to sve mlađi ljudi, komuniciramo preko mobitela, WhatsApp grupe, pa se čuješ na dnevnoj razini i to je jako bitno. I takav pristup i takav način rada je naravno i u županiji, zato nam je bitno i pročelnici u županiji koji su evo danas dogovaran sastanak preko poruke za petak, opet nekakav otočki problem. Tako da je to, ta suradnja je jako bitna i zato korist i zato su nam potrebni svi resursi. Jučer su me prozvali da sam koristio nekakve općinske resurse, ali koristio sam ja resurse i kad sam se borio za novi trajekt, Ugljan koji je došao. Kad smo se borili za neke druge stvari za otok, sve su to resursi općine koje sam koristio kao načelnik, naravno i nekakvu medijsku prepoznatljivost i nastup i u konačnici i naš portal, naši školji, sve da bi došao do cilja, a cilj je opet da se izborimo za bolji život otočana na otoku. Kad ste spomenuli novi trajekt Ugljan, je li još uvijek najprometnija linija Zadar preko na Jadranu? Je, jedno najprometnija. Sad imate i brod, jel tako? Da, imamo brod, tako da imamo mi dobru povezanost i sa poluotokom. Sad tamo dosta ljudi se vozi brodom jer to ipak vozi direktno u grad. Još moramo malo bolje uskladiti te autobusne linije iz Gaženice. Kad bi se to uskladilo, onda bi to bilo ono da imaš autobus odmah i da vozi direktno na poluotok. Još uvijek smo mi vezani za Gaženicu, ali evo malo po malo iz poluotoka dosta toga seli, pa evo već je sad mirovinsko preselilo socijalno, tako da sve manje ćemo mi ići na poluotok imati potrebe, ali da, još je jedna od prometnijih linija i iz Gaženica preko i poluotok preko. Dobro. Evo, ovo je bilo zagrijavanje. Uvod, prvo poluvrijeme je prošlo. Vraćamo se, poštovani gledatelji, nakon kratke stanke u studio. Nastavljamo razgovor s Jurom Brižićem. Vidimo se za 2-3 minute. Evo nas, poštovani gledatelji, u drugom dijelu emisije U prvom planu. Naš je gost Jure Brižić, načelnik općine Preko, kojemu ističe uskoro mandat, ali ide po novi 16. svibnja. Dakle, bit će kandidat Hrvatske demokratske zajednice za mjesto načelnika općine Preko u možebitnom drugom mandatu, ukoliko ga naravno osvoji. Gospodine Brižiću, evo, malo sam prije razgovora s vama i susreta današnjeg gledao po web stranici općine Preko da vidim koje su recentne informacije i vidio sam da, eto, i to me malo čak onako pozitivno iznenadilo, da ima jako puno udruga
civilnog društva u području sporta, socijalne zaštite, zdravstva, kulture itd. I evo dobili su baš sad u travnju odlukom jedan iznos sredstava za svoje aktivnosti. Ako sam to dobro otprilike onako pobroja, oko 300.000 kuna je općina dakle dala. Što znače te udruge, koliko su one stvarno aktivne i koliko zapravo one doprinose tome da je lijepo, ugodno živjeti u općini Preko, dakle na otoku, i da zapravo to je jedan od vjerojatno okidača mladima da imaju smisla uopće ostati na otoku i vidjeti nekakav svoj motiv za boravak, život i stanovanje. Pa gledajte, definitivno ja svaki puta to kažem na dodjeli svake godine, jer svake godine imamo natječaj negdje u drugom mjesecu, pa onda dodjela bude, ovisi o prilikama. Prošlu godinu je to korona, pa smo to morali odgoditi za šesti mjesec. Ovu godinu je to bilo u četvrtome. Bez udruge su sastavni dio života na otoku i one su nešto što unosi jednu malo živost, pogotovo u onim zimskim mjesecima kad nema nekih događanja, nema ljudi, onda kad neka udruga nešto organizira, to je odmah jedan plus i ljudima odmah bolje i ugodnije se osjećaju. Mi smo evo izdvojili nekih 300.000 kuna za sve udruge, razne udruge, od udruge mladih, KUD-ova, udruga žena, do sportskih klubova, malo nogometnih klubova koji evo organiziraju preko ljeta i svoje razne turnire. Najviše dobio nogometni je nogometni klub Sveti Mihovil. Mi smo evo, znate, i obnovili na početku mandata i nogometno igralište na kojem se evo do tada rasli krumpiri, a to je posebna priča. Da. To je li vas to malo izbrendiralo? Znači, nogometno igralište na Sutomišćici koje je prema ocjeni fanova onog jednog portala, 170-200.000 tih fanova je glasovalo, četvrta po ljepoti na svijetu. Ali stvarno kad se gleda iz zraka, izgleda fascinantno uz more, nogometno igralište uz more. Izbrendiralo nas je definitivno, mi smo ponosni na to igralište. Kad smo krenuli to raditi, to je bilo kad ćemo to završiti, u što će to ličiti u konačnici. Je li bilo otpora na početku od nekih koji su sumnje da će to, kao što kod nas uvijek biva? Još je to početak mandata, tek sam došao, nešto obeća, sad je on krenuo radi, hoće on to znati završiti, ali ne. Sve smo završili na vrijeme, imamo preko 140-150 djece koje tamo igraju, imamo sve uzraste. Opet smo vratili seniore koji su odlični u drugoj županijskoj ligi, tako da imamo dobre uspjehe i oni su dobili najviše, oni svake godine dobiju negdje oko 100.000 kuna za njihove potrebe. Dobiju oni još od ostalih općina, od sponzora, mladi dečki vode taj klub, tako da evo, koriste čak i sportsku dvoranu, tako da imaju preko zime uglavnom imaju treninge u dvorani, evo sad već na igralištu, stavili smo reflektore, tako da noću to stvarno fantastično izgleda. Svi turisti koji dođu, onda ako djecu odvedu na igralište, tako igraju s njima nogomet. Vrlo, vrlo prestižno i privlačno. I prelijepa je ova informacija da je četvrti po ljepoti na svijetu po izboru nogometnih. Ponosni smo, evo mi smo ponosni na tu činjenicu. Apsolutno. Evo, kad smo već kod tih socijalnih davanja, udruga i tako dalje, umirovljenici su, sjećam se, za Božić dobili božićnice, a jeste li uspjeli im za Uskrs nešto dati? Da, mi do sada nije bilo božićnice, to jest nismo imali prostora u našem proračunu, ali ove godine kako smo, ajmo reći, u toj COVID situaciji pomogli i gospodarstvu i turizmu i svim nekako skupinama, nastavili isplaćivati stipendije studentima bez obzira što nisu imali fakultete, opet da na jedan način olakšamo. A pomogli ste i potresom pogođenim područjima? Da, onda smo pomogli ljudima, nažalost u Petrinji, sa 50.000 kuna kao općina. Osjetili smo evo potrebu da ipak se odužimo nekako umirovljenicima, oni su ostali nekako po stranu cijelo vrijeme ovog COVID-a, evo zahvaljujući vladi sad će dobiti neki još veći iznos novaca na svoje mirovine i podijelili smo božićnice sa svim umirovljenicima do 3.000 kuna mirovine. Ljudi su zadovoljni, nekih 500-400 i nešto božićnica smo podijelili, tako da su evo ljudi zadovoljni, zahvalni. Nisu to veliki iznosi, to su 300, 200 i 100 kuna, ali ljudi su stvarno bili pozitivno iznenađeni, bilo im je drago da ih se netko sjetio baš za Božić. Za Uskrs nismo davali nikakve uskrsnice, nismo ih ni predvidjeli u proračunu, a i vjerujem da bi onda to bila predizborna kampanja, pa nismo. Da. Pa i pismo je predizborna kampanja, kamoli uskrsnica, ali dobro, ne bi vam to zamjerili ovi, i oni koji bi dobili, rekli bi neka je to predizborna kampanja, ali to je normalno, to je ljudski. Rekli ste da je općina dala 50.000 kuna za potresom pogođena područja, ali mislim da su, ako se dobro sjećam, i mještani prikupljali da oko 15-20 tona humanitarne
pomoći je iz općine Preko išlo prema tim područjima, što demantira onu paradigmu da su boduli škrti. Kako vi gledate na to da su boduli? Jesu li boduli škrti? Nisu škrti, nego samo malo više šparaju, malo su teže živjeli sve ova doba, pa su se malo ekonomičnije. Malo je ta škrta zemlja sve skupa dolje nas naučila da budemo malo racionalni u svemu. Mislim, to je isto za pohvalu. Mi smo taj dan bili u nekoj nevjerici, nismo znali što ćemo napraviti i u 4 sata popodne smo objavili da krećemo skupljati humanitarnu pomoć u obliku hrane i ono što je njima trebalo, tople odjeće, obuće i deka i sve ostale potrepštine. Znači, u 4 sata popodne, čini mi se da bi utorak ili srijeda, ako se ne varam, skupljali smo do drugog dana na večer do 8. 28 paleta robe, hrane smo mi prikupili sve skupa, tako nekih, dobro ste rekli, 20-ak tona. Mislim, čak i da je više bila nekakva informacija. I to smo drugi dan ujutro dostavili Hrvatskom crvenom križu i onda on dalje to transportirao tamo gdje je bila najveća potreba. U stvari, to su, ljudi su sve odradili što se tiče tih, donijeli su svu hranu, sve deke. Ja se evo, zahvaljujem, smo to stvarno, top je odrađeno, reagirali su svi jako brzo i to preko Facebooka. Nije bilo nikakvih drugi poziva, nego objava na Facebook, svi su došli, čim vidiš da jedan drugi, onda se to krenulo, lanac sreće takozvani, jer to se sve pokrenulo i u konačnici je općina evo izdvojila 50.000 kuna iz svog proračuna i uplatila Sisačko-moslavačkoj županiji za sanaciju štete. Isplatili se ženama rađati u općini Preko, kakve su naknade? Pa studentima, za novorođenča, za učenike. Isplati se. Mi smo, evo, nije ko na Viru, ali... Da, nije ko na Viru, ali blizu smo, da. Pa evo, mi smo digli to od početka mandata, to je bilo dosta manje, sad je 7.500 za prvo dijete, drugo 15, treće 30, četvrto 60.000 kuna. Naravno da se isplati, ali to nije jedina motivacija. Naravno. Mislim, te novci nisu motivacija da bi netko imao dijete više, nego svi ovi drugi još to i svi drugi uvjeti pored ovih novaca je nešto što bi ljude, naravno, radna mjesta je to što generiraju, jel, opet i demografsku sliku, ali evo, ajmo reći da ta radna mjesta ima potrebe za novim radnim, ima za radnicima, a ljudi mi kažu, jel, poduzetnici, da nema tko raditi. Tako da, u tom dijelu opet je sve to nekoj čudan je taj nekakav odnos, ali kažem da, definitivno se pomaklo s nešto s mrtve točke, imamo puno djece u dječjem vrtiću, radili smo jaslice, sad imamo navalu na jaslice, trebali bi imati još jedne jaslice, jer evo i ljudi iz drugih općina gdje nema jaslica ili gdje je manji kapacitet traže ovdje, tako da evo ima uistinu velike su potrebe za tim, tako da smo evo, ćemo sad preko ljeta, ja se nadam, ako osvojim mandat, osposobiti još jednu prostoriju u područnom vrtiću na Ugljanu, kako bi tamo djeca mogli imati cjelodnevni vrtić, da rasteretimo ovaj vrtić područni Preko djece koje dolaze iz područja Ugljana i Lukora. Da. Kad govorimo o otocima, evo desetljećima je uvijek ta mantra o raseljavanju otoka, lošem životu, ljudi idu za boljim životom itd. Je li se ta paradigma promijenila u zadnjih nekoliko godina? Možete li vi recimo reći kao načelnik da u Preko i dolaze ljudi živjeti? Pa ima ljudi koji dolaze, definitivno. Sad koji je točno omjer, nemam podatak, ali dolaze ljude, uglavnom su to ljudi iz Slavonije koji dolaze za poslom, jeli, trbuhom za kruhom, što se kruhom, trbuhom za kruhom. Koji žive s djecom, to se vidi po tome što se imamo nove upise u školu, pa onda vidiš po tome tko je novo dijete ili nova obitelj na otoku. Ali poprilično dosta mladih još uvijek, to je stopljenito ljudi i srednje životne dobe odlazi iz otoka, pogotovo u Zadar. Zadar je uvijek, ja kažem, koliko je nama god ta prednost blizine Zadra i što smo mi kao nekakav, ajmo reći, predgrađe grada Zadra, toliko opet ono ljudima, maj, preselit ćemo se u Zadar, lakše nam je u Zadru zbog djece, zbog aktivnosti, zbog posla, pa ćemo vikendom dolaziti dolje. Je li to utječe na eroziju autohtonog stanovništva otočana, recimo? Da, budući da mladi više nekako odlaze u urbane sredine, gradove i onda stari ljudi biološki... Pogotovo ako se, ne znam, u tim sredinama osnuješ obitelj, nešto, onda je već puno teže se vratiti opet na otok. Definitivno da onda... Iako vjerojatno svi ljubomorno čuvaju svoju kuću na otoku i svoj manji, tako evo, da. Ja se nadam da će biti sve više takvih koji će evo bar sačuvati da se ne prodaje, rasprodaje, ali kažem, bilo koje naseljanje, bilo tko da dođe je dobro primljen na otoku, jer nama samo ništa treba. Pa
Evo, nada, svi su dobro. Kad smo već o tom Zadaru, preko vezi, šta prometno i što životno i tako dalje, radni odnos, posao, ovaj projekt Pašman Zadar Mosta, neki će reći tunela koji bi bio možda čak i bolji, je jedna priča koja se stvarno već desetljećima vrlo aktualno, reaktualizira se svako malo i tako dalje. Pročitao sam negdje da još 70. godina zapravo cijela priča krenula, počela. Da su čak eksperti Ujedinjenih naroda davali nekakve dokumentaciju pa se radilo, pa onda 2010. je opet ponovljena inicijativa svih općinskih načelnika otoka. Čak i kamen temeljac, simbolično ovaj tamo negdje ovaj postavljen kao da se počne graditi. Koliko, evo, to je možda u ovom trenutku utopijska priča, ali koliko je ona zapravo realna? S obzirom da danas imamo ove europske fondove, pa evo i Berlusconi želi izgraditi most tamo o Siciliju, povezati sa drom čizme dole. Dakle, to su, ali naravno preko europskih sredstava. Da, mi smo uistinu oba dva otoka, i Pašman i Ugljan, bez obzira bio most na Pašmanu ili bio most ili tunel u Preku, da. Čak bi ja rekao da kad si prometno čvorište, nije to toliko interesantno, onda je puno prometa, onda ljudi odlaze uglavnom van tog prometnog čvorišta, tako da nije loša ideja to na Pašman, ali normalno da bi to podiglo i kvalitetu života, ali naravno i sve ostalo na otoku, i mislim da bi se dogodio jedan određeni procvast otoka i Ugljana, i Pašmana i Ugljana. Evo, pa imamo tu u blizini dva otoka koji su to doživjeli, a da ne kažem malo gore prema Istri više, što se tamo na Krku događa, kako to funkcionira. Da, to radi se dokumentacija, koliko sam upoznat, nekakva studija i isplativosti, sad je stvar samo financiranja, stvar je države, da li je to državi prioritet, treba ući u one prioritetne projekte. To se ne može na lokalnoj razini izvući. Ne, mislim, na lokalnoj razini se može ovo izlobirati, da se to uđe u možda kad ovaj Pelješki nekakvu... završe, možda će to doći negdje. Pa bilo bi dobro da ti Kinezi presele, evo imamo tu i tu Lamljanu koja je tu blizu gdje bi se moglo određeni dijelovi raditi. U njoj tako. Ima tu nekakvih prednosti definitivno, i kažem, preblizu je, premali, mi smo premalo odvojeni od kopna da bi to bilo stvarno realnost. E sad, koliko će državi to biti interesantno, onima koji će novce trebati osigurati u europskim fondovima, je to treba isprogramirati. Znači sad Ministarstvo infrastrukture regionalnog razvoja treba u ovom periodu isprogramirati program na koji će se moći javiti s tim projektom. E sad, da li će to biti u novom razdoblju? Da. Nestam, to je. Evo, što se tiče projekata koji su u tijeku, a koji naravno ne mogu biti sigurno napravljeni u jednom mandatu, je ovaj veliki infrastrukturni megaprojekt aglomeracije, dakle odvodnja, pogotovo kad je Kali u pitanju, ali i sanacija vodovodne mreže. Dakle, to je jedan veliki projekt kojim bi se, čini mi se, infrastruktura na otoku za možda narednih 100 godina, ono što se kaže, riješila. U kojoj je to sada fazi i koliko to sve skupa košta i što mogu očekivati mještani općine Preko u pogledu tog projekta? Pa mi smo u fazi da čekamo ministarstvo da dobijemo, da potpišemo ugovor za sufinanciranje. Znači, projektna dokumentacija je spremna, prošla su javna savjetovanja što se tiče natječajne dokumentacije, i mi smo spremni, vjerovatno ćemo tamo kroz ljeto ili kraj ljeta raspisati prve natječaje za to, bez obzira da li ćemo potpisati ugovor ili ne, pa ćemo evo riskirati par mjeseci do potpisa ugovora. Znači, natječaj za izvođenje radova? Radova. Znači, ministarstvo bi trebalo dati ugovor, trebali bi ući u financiranje od 2021. do 2027. To je ovo novo sad programiranje. Novo strateško razdoblje i programirano je na taj način da će se aglomeracije odraditi, i ja sam uvjeren da bi u sljedećoj godini mogli započeti bar nešto, da bi onda kroz 3 godine to bilo gotovo. Rješavamo veliki problem ljudi, to je cijeli Lukoran koji, znači, naša mjesta u općini imaju svi vodu, uglavnom svi vodu, nemaju kanalizacijsku mrežu, nema Lukora, nema Sutomišćica, Poljana ima djelomično, ali nisu priključeni jer nema pročišćivača, Preko ima većim dijelom cijelo mjesto, Kali isto ima neki dio mali, tako da će se u Kalima riješiti taj dio, tako da to je jedan veliki projekt, težak nekih 180 miliona kuna vrijednosti cijelog projekta, tu idu i dvije nove vodospreme u Kuklici, ali isto uz pomoć europskih fondova. Da,
85-15 sufinanciranje, s time da još će se dobiti nešto novaca od Hrvatskih voda, od RH, tako da bi općine Kali preko trebale sufinancirati nekih 7,5%. Kad će Sveti Mihovil, priča o Svetom Mihovilu, biti izgotovljena, kad će to biti otvoreno, privedeno svrsi? Evo, koliko znam, dokumentacija je već sva riješena, imovinsko-pravni odnosi su riješeni, dakle, tamo se radi, odašiljača više nema, otišao je tamo na lijevu stranu. Kad možemo očekivati da će taj projekt biti gotov? Mi smo možda 2010. 11. kad su bili ti predpristupni fondovi, možda se u tom trenutku zakasnilo sa prijavom tog, na te natječaje, gdje se moglo jednostavnije i lakše doći do novaca. Danas moramo opet čekati ovo programiranje za novo razdoblje, da bit će novaca za tu obnovu kulturne baštine, to su pouzdane informacije od našeg državnog tajnika da će biti nešto novaca i moći ćemo mi to prijaviti na natječaj. Mi se za sada oslanjamo na Ministarstvo kulture, koje ipak ima nešto novaca, ali malo, s obzirom i sad na ovaj potres moraju dosta toga uložiti tamo na projektnu dokumentaciju iz Zagreba i Petrinje. Tako da, evo, ja očekujem, još su naostala ta arheološka istraživanja koja će definirati onda u konačnici sve ono što će moći biti unutar Svetog Mihovila, ali imamo spremnu dokumentaciju za obnovu Mihovila kakav je nekad bio. Znači, to je dokumentacija sveukupno troškovnih nekih 12 milijuna kuna. Tako, mi smo se javili na natječaj Ministarstva kulture, nećemo dobiti vjerojatno 12 milijuna kuna, ali nam je sve spremno da možemo, čim budu raspisani prvi natječaj za europske novce, moći ćemo se javiti s tom dokumentacijom i ja se nadam uskoro krenuti i sa obnovom Svetog Mihovila. Kada biste izdvojili ono što, na što ste najviše ponosni u svom mandatu i kada biste izdvojili nešto što vas najviše boli, zbog čega vam je žao da niste to uspjeli napraviti ili je možda čak i nije ni započeto sa realizacijom, a imali ste u planu i želju, koje bi to bile dvije? Jedna, dakle, pozitivna, jedna negativna stvar. Da. Na što ste najponosni? Definitivno sam jako ponosan na nogometno igralište koje je bilo tako lošem stanju zadnjih 30 godina je ono bilo loše i mislim da je sada prekrasno i promovirana su cijelome svijetu i definitivno još jedan projekt moram reći, a to je projekt pomoći starijim osobama gdje smo dobili europske novce, projekt Zaželi, gdje 30 korisnika direktno svaki dan ima pomoć jedne osobe koja brine o 6 korisnika, gdje im dodjeljujemo mjesečno pakete u vrijednosti 450 kuna potrepština kućanskih za njihove. To je jedan prekrasan projekt, projekt koji uključuje i dodjelu hrane, kuhane hrane našim korisnicima. To je jedan socijalni projekt koji je fenomenalan i evo na početku mi se možda činilo malo neizvedivo, ali evo funkcionira. Dobro funkcionira. Ono, da, izvrsno i rezultati, evo ljudi, pozitivne reakcije, tako da to je odlično. Ono što mi je žao da nismo bar započeli, to je aglomeracija preko Kali, to je ovo što smo sad zadnje govorili, to je nešto što je bilo, što se sprema od 2015. godine i mi smo bili u trenutku i 2017. kad sam ja došao, jako daleko došli sa dokumentacijom i činilo se u tom nekom trenutku da to ide, ali kako se približavao taj kraj razdoblja financijskog od 2021. sve manje bilo šanse da ćemo to krenuti sa realizacijom. Evo, to mi ajmo reći da mi je taj dio, je ta komunalna infrastruktura jako bitna za kvalitetu života i za cijeli razvoj cijelog otoka. Kad ste spomenuli ovu dostavu hrane i brigu o starijim osobama, u tom kontekstu je i ovaj projekt Otočka žena, ako se ne varam. To je zapravo to, je li tako? U kontekstu tog projekta. Ali ne samo to. Čini mi se da nije samo to. Mislim da su te žene čak išle na edukaciju. Na edukaciju, licenciju dobile da mogu službeno i profesionalno to raditi. Tako je, dobile su licenciju njegovateljice, tako da su evo 5 žena. Malo smo imali problema dok smo našli 5 žene, ali evo sve sad to funkcionira odlično. One su prezadovoljne, one se praktički nakon ovih godinu dana što će odraditi kao pomoć ljudima u kućama, ako bude prilike da nastavimo taj projekt, mi ćemo ga nastaviti jer je on 100% financiran sredstvima Europske unije, tako da općina tu nema nikakvih svojih troškova, osim što dobijemo novac nakon što mi to isplatimo. Znači, moramo u jednu ruku kreditirati to sve skupa. Uglavnom, evo, ja se nadam da će to nastaviti se u budućnosti i da će one nakon ovoga godine dana se moći sa tom diplomom i zaposliti na mjesto njegovateljice. Imaju prilike se gdje zaposliti i to je poprilično tražena struka, tako da evo, vjerujem da će naći. Vi ste, gospodine Brižiću, evo, Prečanin i načelnik ste svoje općine, oženjeni, otac dvoje djece, ako se ne varam, je li tako? Vidite li i želite li da vaša djeca
ostanu živjeti i raditi baš u Preku? Definitivno. Želim i mislim da je to jedno normalno razmišljanje i da bi to trebao biti cilj svih koji žive na otoku, da im djeca ostanu na otoku. Naravno, ova globalizacija i sve ovo što se trenutno, gdje se trenutno nalazimo, teško je jamčiti da će djeca ostati. Da, pogotovo, budu u prilici da sami da, budu odlučivali. Odlučivati, da. Pogotovo, naravno, napravite sve uvjete da oni ostanu i da mogu ostati. Onda se krene na fakultet. Bio sam ja na fakultetu u Zagrebu, ali sam se evo vratio. Kažem, jako je teško to predviditi u budućnosti, ali definitivno evo, i radimo sve i za te mlade da pokušaš ih zadržati. Ja vjerujem da će i ove sad generacije koje imaju djecu pokušati usaditi njima tu jednu ljubav za otokom, jer ono što otok pruža, to nema niti jedan grad i ima puno ljudi koji su sad u ovoj COVID situaciji shvatili da u stvari na otoku tako lijepo i da to što nema nikoga preko zime, ajmo reći tako nikoga, što je manje ljudi, da u stvari to je na prednost i da je u stvari manja mogućnost da se zaraziš. I da to sam vas baš htio pitati, evo, je li to se pokazalo kao pozitivno u ovoj godinu dana COVID-a i tako dalje? Kako ste zadovoljni sa korona situacijom baš na području vaše općine? Da, evo, bilo je pozitivno te strane priče jer je dosta vikendaša htjelo doći živjeti dolje, bar dok je bio lockdown u cijeloj Europi, pa evo neki su uspjeli, neki nisu mogli, neki dolaze pa se non stop testiraju na odlasku i dolasku. Pa evo, situacija je za sada, ajmo reći, pod kontrolom, cijelo vrijeme je to bilo pod kontrolom. Imali smo jedan boom kod zaraženih u psihijatrijskoj bolnici Ugljan. Hvala Bogu, oni su se tamo procijepili jako dobro, tako da sad tamo više nema nekih problema. Ako ima neki pojedinačni slučaj, to se izolira. Trenutno u Preku ima nešto zaraženih, uglavnom su to nekakvi obiteljski kontakti, uglavnom je ostalo u obiteljima, jer nije se širilo dalje. Naravno, ljudima je već malo puna kapa svega i ove situacije, pa se onda nekad malo više i podruže i htjeli bi se malo više družiti, onda se osjetiš u nekom trenutku, a gotovo je i onda evo, nažalost. Evo, jesu li starijim mještanima općine Preko ili omogućeno da se cijepe u svojoj općini, u svom mjestu? Kažu liječnici da moraju zvati čak ljude da se dođu cijepiti. Nisu baš ljudi, ajmo reći, reagirali 100% na cijepljenje. Iako, evo, kažu svi stručnjaci da neće se situacija poboljšati bez cijepiva. Tako da, evo, nažalost, na sreću da imamo nekakav izlaz iz ove situacije i morat ćemo se prije ili kasnije svi cijepiti jer nećemo moći funkcionirati. Nećeš moći izaći iz, evo, trenutno ne možeš izaći iz države, a pitanje je da li će se u budućnosti moći ići iz županije u županiju ako se svi ne cijepimo. Zapošljavanje je naravno jedno od temeljnih preduvjeta ostanka ljudi na bilo kom prostoru, pogotovo na otocima. Evo, otvoren je u vrijeme vašeg mandata i prvi hipermarket na području općine Preko. Je li on zapravo generirao neku veći broj radnih mjesta? Da, definitivno jeste. Znači, plan je da će zaposliti 35 ljudi u zimskom periodu stalno zaposlenih, u ljetnim mjesecima 50-ak ljudi. Oni su uspjeli naći te ljude. Uglavnom su to ljudi koji su ili negdje već radili u nekom dućanu ili ima nešto, naravno, i novo zaposlenih. Veseli me ta činjenica. Veseli me činjenica da smo dobili prvi veliki market, hipermarket na otoku, kao jednu dodatnu ponudu za nas same otočane. Znate da smo mi i u tom dijelu malo, ajmo tako reći, oštećeni, jer nama cijene nisu isto koji vama tu u Zadru, pa imamo razliku cijene. Ja se nadam da će ovaj hipermarket, bar je tako bilo rečeno i obećano, imati iste cijene i da ćemo tu bar osjetiti tu čar istih cijena na otoku i na kopnu i da nećemo trebati odlaziti u Zadar opet u nekakvu veću kupovinu, što ljudi rade sigurno svaki mjesec. I naravno zbog turizma, jer opet ljudi, evo sad dosta vikendaša sa sobom nosi hranu iz Zagreba, sad više neće trebati jer sad će imati jednu ponudu veću, bolju, više izbora, u konačnici nova radna mjesta. Sve je to pozitivna priča, dobra priča na dobroj lokaciji, pored osnovne škole, tako da evo, nadam se da će biti sve dobro. Dobro. Evo, mi smo došli do kraja naše emisije, gospodine Brižiću, naravno da bi mogli još razgovarati puno, postoji puno aspekata priče o Preku i povijesnih i kulturnih i turističkih, to nismo imali vremena, ali za kraj 10-15 sekundi imamo još lučka infrastruktura. To je naravno za Preko, s obzirom da ste na moru, jako bitno. Jeste li zadovoljni? Jesmo, ima još dosta riva i rivica koje se trebaju obnoviti i radu se projekti, nego sad počinje
projekt sanacije u Čeprljandi. Radimo jedan veliki projekt koji ćemo u mandatu novome ostvariti, a to je izgradnja treće faze trajektne luke Preko, gdje se onda dobiva jedan lukobran, gdje ne bi trebalo više biti problema sa jugom, s burom, trebalo bi trajekt onda mirno uploviti u našu luku. Ja se nadam da ćemo preko europskih fondova ostvariti taj projekt i evo i završiti ga u novom mandatu, ako ne, onda bar započeti. Odlično, hvala vam lijepa na gostovanju. Želim vam naravno puno uspjeha i sreće u vašem daljem radu, da budete, da peticu da dobijete, ukoliko osvojite drugi mandat. Hvala. Ovo je bio čvrsta četvorka. Hvala gospodine Brižić. Evo, poštovani gledatelji, bio je to Jure Brižić, načelnik općine Preko. Do sljedećeg susreta, do sljedeće srijede, svima lijepi pozdrav.